da to ruglo, oprostite što će tako reći. Koliko? 25 godina? 30. 30 godina. Uklonimo, jer ovdje ja sjećam da svoj prvi mandat od 4 počeo 2000. kad je onaj nesretni Šimunac sa Novcima je bilo problema oko spomenika, sjećaš se. Kad smo pokrili spomenik, otvorili i onda smo iza toga počeli ovo raditi. Evo sad je ovo pri kraju, ovo. Ali evo, kao susjedi pomozimo jedni drugi. Pa, točno, to smjer idemo, da. Evo, to smjer. Ja se nadam da ide to, Davore, da ide to tim smjerom, ja? Da. Što možemo mi svoje na raspolaganju, da uredimo. To kako Bog.